U natjecanju prve županijske nogometne lige odigrana su dva kola, a maksimalni učinak po dvije pobjede imaju Svetlost iz Lužana i Slavonac iz Bukovlja. Ugodno je iznenadila Mladost iz Sibinja, koja je bez poraza i koja se nalazi na trećem mjestu sa 4 osvojena boda i koja je uoči prvenstva nakon odustajanja Omladinca iz Novog Grada iz druge vraćena u prvu županijsku nogometnu ligu. Čak 10 ekipa, i to one od 4. Zadrugara pa do 13. Tomislav Pana, imaju po pobjedu i poraz, odnosno 3 osvojena boda. Nogometaši Omladinca iz Gornje Vrbe, koji su novi u ligi, nalaze se u toj skupini među 10 klubova koji su prva dva kola osvojili 3 boda. Ekipa trenera Andrijanića je u prvom kolu na gostovanju s 5-3 slavila u općinskom derbiju u Donjoj Vrbi kod Zvonimira, da bi u prošlom kolu s 2-1 na domaćem terenu poražena od Mladosti iz Cernika. Pred Omladincem je sutra od 17.30 gostovanje u Starom Slatniku kod Svačića, koji također ima pobjedu i poraz na početku prvenstva i kod kojeg će se momčad iz Gornje Vrbe pokušati vaditi za domaći poraz od ekipe iz Cernika. S pobjedom u Donjoj Vrbi, nogometaši Omladinca pokazali su da znaju igrati dobro i na gostujućim terenima. Mi iz Slatnik uvijek smo bili rivali, podjednaki klub, šta ja znam, idemo tamo. Mi svako kolo idemo po pobjed, mi ćemo ići tamo opet se boriti, nećemo se predati, šta bude, bude. Ja se nadam da ćemo bar tamo opravdati ovu domaćinski kiks. I pritisak je malo i publike, ovo domaći ljudi su taki malo, traže previše i kad je teško i kad se ne može, oni opet očekuju da moraš to napraviti, ajmo reći tako. Ali u gostima je opet lakše i na kraju krajeva u gostima je kad izgubiš, nije isto ko ni kod kuće. Pa idemo u Svačiću, nema šta, mi idemo se boriti za 3 boda, ako pobjedimo, pobjedimo, ako ne, ništa. Ima dalje, prvenstvo je dugo, borit ćemo se. A ne, može biti, ali ne znamo ništa, vidjet ćemo. Ne, nećemo mi igrati drugčije, mi ćemo igrati svoju igru koju možemo igrati, koju smo igrali prošle godine i to je to. Također novi klub u prvoj županijskoj nogometnoj ligi je Mladost iz Cernika, koja je ispala iz treće lige Istok, a koja je u prva dva kola imala 2 gostovanja. Na prvom je sastav trenera Dinka Terzića sa 1-0 poražen u Slobodnici, a na drugom je zabilježena spomenuta pobjeda sa 2-1 u Gornjoj Vrbi. Pred Mladosti je sutra od 17.30 prvi domaći susret u novom prvenstvu, i to protiv Posavca iz Ruščice, koji također iz 2 kola ima pobjedu i poraz, odnosno 3 osvojena boda. Pa ambicija koja je uvijek prvo mjesto, evo predsjednik govori da se treba vratiti prvo mjesto, ako ne onda bar u prve 3-4 ekipe da uhvatimo među Španijsku ligu, pa ćemo vidjeti dalje. Pa nisu, da ušli su 3-4 igrača, ovi mlađi igrači dolaze, ništa na njima i na nama starijima isključiti isključujemo u sezonu, a njima da se bore i trže i truče, ako vidimo da stari da možemo, možemo i oni, i to je to, nema puno mudrili. Pa evo, Ruščica, ja da budem iskren, puno ekipa, nepoznat, znam da su prošle godine bili u vrhu, da igraju večernje utakmice, da su lani bili dobri, ali vjerojatno ću prikupiti neke informacije i bez obzira na sve, ako mislimo biti u samom vrhu, mi se trebamo još kroz fizički dio pripremiti, složiti jednu dobru igru za još jedan poticaj samopouzdanja koje nam prijeko potrebno. Morate znati, teško je raditi sa ekipom koja je ispala. Doveli smo 4 igrača iz Sloge, isto tako koji su ispali. To su igrači demotivirani. Mislim, ako dođemo dobro u utakmicu i ako pobijedimo Ruščicu, da ćemo vratiti samopouzdanje, bit će nam kasnije sve lakše. U preostalim sutrašnjim utakmicama treće kola u prvoj županijskoj nogometnoj ligi od 17.30 još će igrati Batrina Zvonimir Donja Vrba, Posavina Velika Kopanica Slavonac Nova Kapela, Podvinje Svetlost Lužani, Slaven Ljupina Slavonac Bukovlje, Tomislav Pandoni Andrijevci Zadruga Roprisavci i Slobodnica Mladost Sibinj.